HRT Radio Pula. Slušate podcast. Stetoskop. Dobro mi došle, poštovane slušateljice i slušatelji. Evo nas u još jednoj emisiji Govorimo o zdravlju. Ja sam Tatjana Kaštelan. Danas će naša emisija biti obojena u plavo s velikim, jakim i važnim razlogom, jer ovo je mjesec koji je obojen cijeli u plavom. Zašto? Reći će mi moje drage gošće Keti Glavaš i Ana Zenzerović, Stoma klub Lige protiv raka Pula. Dobro mi došle, drage gošće. Dobro večer, pozdrav svima. Dobro večer. Evo nas u mjesecu koji nam je plava boja, sama asocijacija ne može da ne bude lijepo i dobro, ali u ovom slučaju s važnim razlogom i važnom porukom, a to je... Pa ovo je mjesec gdje želimo govoriti o raku debelog crijeva, odnosno podignuti svijest o toj opakoj bolesti, tako da je cijeli ovaj mjesec posvećen u plavom kako bi se podigla svjesnost naših sugrađana i slušatelja i svih ostalih o toj podmukloj bolesti. Nažalost, rak debelog crijeva u početku nema apsolutno nikakve simptome ili nema simptome koje ljudi mogu primijetiti, tako da kad se nastanu simptomi, kad počnu simptomi, onda je ta bolest najčešće uznapredovala. Tako da je važan preventivni pregled upravo iz razloga jer se može na vrijeme ustanoviti u kojem je stadiju bolest, može se bolest riješiti i onda je to u 99% slučajeva izliječen pacijent. Rak, karcinom, dakle samo po sebi i osnovna prva faza ili prvi korak je prevencija. Dakle, svi moramo raditi na prevenciji. Ana, koliko je ona važna, znamo, stalno ponavljamo našim slušateljima, ali nikada dosta. Nikad nije dosta, to ste točno rekli. Strahovito je važno da se ljudi odazovu na nacionalni program prevencije tumora debelog crijeva. Zašto? Zato što u Hrvatskoj je upravo taj karcinom najčešće novodijagnosticirani sa čak preko 3600 novih slučajeva godišnje. A ujedno je i drugi najčešći uzrok smrti raka po statistici 2021. godine. I čak gdje je najvažnija prevencija da u 9 od 10 novootkrivenih je čak moguće uspješno ozdravljenje. Ono što je važno, odazivati se na preventivne preglede koji su besplatni, dakle i na kućne adrese dolaze nam testeri, da tako kažemo. Da, i dalje, a evo mislim i na svakom u mjesecu ožujku gdje itekako je apel i gdje je naglašen za rak debelog crijeva, možemo zavod isto tako i aktivan što se tiče nacionalnog programa gdje ljudi, mislim imamo i reklame na kraju krajeva koje nas bombardiraju, a ljudi su i dalje inertni što se tiče preventivnih pregleda. Da, jako smo lijeni što se toga tiče. Kako to? Zašto? Možda nismo dovoljno glasni ili? Ja bih rekla da je to malo stigma, strah, ono što ne znam to me ne boli. Ono što je rekla Ana, preventivni pregledi su strahovito važni. Oni se po nacionalnom programu mogu se odazvati na njih ljudi koji imaju od 50 do 74 godine. Trebalo bi možda sa zavodom vidjeti koji je odaziv. Znam da prošle godina nije bio velik, čak mislim da je bio ispod 30%, što je poražavajuće, a na način, ako bi se ljudi više odazvali, bilo je više novo otkrivenih, na vrijeme bi se otkrilo, možda se bolest ne bi uspjela razviti, jer se bolest počinje razvijati od najobičnijih malih polipa, koji onda se skinu kolonoskopski i ne prerastu u nešto loše. Dakle, jako je važno prevenirati, to znamo, ali kada se bolest razvije i dalje se može živjeti, konkretno, naravno, prva asocijacija nam je stoma. Mnogi naši slušatelji ne znaju što je stoma. Pa što je stoma? Stoma je otvor debelog crijeva na trbušnoj stjenci, otvara se kirurškim putem. Ako postoji tumor gdje nam onemogućava da idemo normalno na WC, to je nekako spas bolesnika koji su oboljeli od raka debelog crijeva. Nije to uvijek slučaj, to moramo naglasiti da ljudi ne misle da ako imaju tumor debelog crijeva da će dobiti stomu, neće svi dobiti stomu. I naravno da to izaziva onako
strah, evo, jednostavno strah od svega toga i onda možda bolje ti preventivni programi, ljudi se ne odazivaju iz tog razloga. Ako ne znam, pa evo, nemam. A ono što je važno reći da oboljeli koji imaju i žive sa stomom, žive i znaju da je takav život moguć i da imaju koga pitati, da imaju se kome obratiti, a to ste upravo vi. Imaju, naravno. Mislim, sva edukacija kreće i na odjelima gdje se pacijenti operiraju, da im se izvede stoma sama. Ta edukacija kreće i prije operacije i nakon operacije. Bolesnik i njegova obitelj sigurno da trebaju biti spremni na sad novo nastalu situaciju. Od prehrane do njege same stome, do oblačenja, do kvalitete života koja nam je na kraju krajeva svima najvažnija. Apsolutno. Informiramo naše slušatelje, aktivnosti, odnosno akcija je jako puno i tijekom cijele godine, ne samo u ovom mjesecu ožujku, ali ipak vi ste pripremile i jedno predavanje, a i naravno vidjet ćemo se obavezno u subotu na akciji na Pulskoj tržnici, zar ne? Tako je, 28.3. u 18 sati imamo predavanje u prostorima Lige protiv raka. Predavanje će biti o raku debelog crijeva, o prevenciji, bit će o kvaliteti života osoba koje su imale rak pa su dobile stomu, tako da će biti možda jedno edukativno predavanje, pa pozivamo sve koji su slobodni i mogu doći, bit će nam drago da nam se pridruže. A u subotu smo na tržnici koji svake godine 30. u 9 sati do podne, pa isto tako ćemo naši sugrađani zajedno sa, moram to naglasiti obavezno, doći će nam učenici osnovne škole Kaštanjer koji su svake godine s nama, opet su nešto priredili za naše sugrađane kako bi ih motivirali da se odazovu nacionalnom programu. Biće tu, ja se nadam, i medicinska škola, bit će tu i studenti, bit će Zavod za javno zdravstvo, pa ćemo nekako svi zajedno pokušati na tržnici obilježiti evo taj mjesec prevencije raka debelog crijeva i motivirati i možda evo nekog nagovoriti da se odazove nacionalnom programu. Trebamo, doista, sve nam je besplatno i dostupno, a mi smo jedino i samo lijeni, a kada bolest dođe onda nam je samo jedna želja, zar ne? Samo da smo zdravi, tako je. To je najvažnije. Sjećam se prošle godine kada smo pričali o tome, ipak radili ste i istraživanje, pričali smo puno o tome i neću zaboraviti da jednostavno puno osoba koje imaju stomu, imaju tu barijeru, teško im je. Dakle, treba reći da to nije takav veliki teret, da je mogući kvalitetan život. Naravno, u onoj drugoj fazi, govorim ponovno. Sigurno, kao i u svakoj bolesti. To nam je novonastala situacija gdje mi ko osobe moramo prihvatiti. Naravno da je podrška obitelji tu neophodna kako bi mi bili dobri sami sa sobom i kako bi jednostavno dali sve od sebe da nastavimo, a neki možda čak i bolje i kvalitetnije živjeti. Jer razmišljaju o tome i daju sve od sebe da podignu svoju kvalitetu života. Da li se možda ipak razmišljanja ljudi, da li su se promijenila svih ove godina? Godinama radite, educirate ljude, pomažete im, nismo se promijenili? Pa bojim se, mislim da su se sad možda malo opustili jer je sve nekako dostupnije pa mogu se bolje educirati, pa su te edukacije drugačije, sve se nekako proširilo, ali onaj osjećaj u čovjeku, ona stigma i autostigma koja ja mislim da se ona nikad neće promijeniti, nažalost, ali da mi radimo svakodnevno na tome da oni zaista imaju bolju kvalitetu života i da ih motiviramo da što ranije uđu u nekakav svoj normalni život, to sigurno je. Ali onaj dio ljudski, onaj osjećaj koji je prvi susret sa svim time i prvo vrijeme kad čovjek počne živjeti sa stomom, mislim da se to neće nikad promijeniti. Mislim, nažalost, ali kasnije s vremenom, naravno, uđete u taj ritam, naučite živjeti s time i sve to skupa, ali uvijek će postojati onaj osjećaj, te nekakve, možda najviše autostigme. Ali mi je važno da isto tako ljudi koji možda nikad nisu čuli o stomi, mislim da ipak sad nešto znaju, znaju da se s time može živjeti. Više puta kad dođu ljudi na odjel, nekad ne bi znali što je to, a sad već čuješ da ti kažu da, čuo sam o tome, pročitao sam o tome. Znači, ipak naši mediji, ti nekakvi, uvijek se negdje nešto čuje novo. Znači nije to baš sad toliko nepoznanica. Ipak smo malo doprijeli do ljudi. Da, znanje je moć, znanje je i manje u nekim slučajevima, dakle važno je educirati i informirati. I to od najranijih i naši medicinari vas uvijek prate, koliko znam. Da, lijepo. Evo sad i Kaštanjer škola
već nekoliko puta su bili s nama. Sigurno da djeca to ne gledaju tako, ali kroz nekakvo volontiranje, kroz nekakav rad takav, sigurno da se podiže svjesnost općenito o ovoj vrsti rada. Ne trebamo reći da je i predavanje i sve vaše aktivnosti su besplatne, dakle vrata su uvijek otvorena. Da, za sve, tu smo, za sve. Ne moraju čak biti ni da znaju, nego uvijek nas mogu naći, znaju gdje smo, tu smo prva srijeda u mjesecu, u Stoma klubu, na našim radilištima nas uvijek neko može obratiti i dođu uvijek nekako do nas i ono što mi možemo učiniti, uvijek smo tu na raspolaganju. Keti Glavaš i Ana Zenzerović. Što ćemo još reći za kraj? Naravno, vidimo se u subotu obavezno, svi dođite, bit će plavo, bit će lijepo, zabavno. Pa da, bude, vedro bude, ljudi pitaju, djeca su tamo, dijele se baloni, radovi, informiraju se ljudi, evo možda i neko obavi svoj preventivni pregled, pa smo nešto napravili. Apsolutno. Keti? Isto, slažem se s svim što je rekla Ana. Evo, ako vam dođe u poštanski sandučić jedna kovertica, nemojte samo baciti u smeće, otvorite, riješite to i možda ste sebi ili nekom svom ukućanu spasili život. Hvala vam najljepša na svemu, na informacijama. Vidimo se naravno u subotu i na predavanju u četvrtak i sve pozivamo na preventivne preglede koji doslovce spašavaju život. Ma koliko to zvučalo kao jedna rečenica, spašavaju život, kada je u pitanju jedna mala sitnica, potrese nas, a kamoli nešto veće. Sigurno, zato vidimo se. Vidimo se, lijep pozdrav. I vama, hvala puno. Znači, Tatjana, ali moramo se zahvaliti tebi, koja si uvijek naša ona dobra sjena, ona naša koja nas uvijek pratiš, uvijek nas motiviraš, uvijek nas čuješ, uvijek dođeš, uvijek nas proglasiš, uvijek nas negdje omogućeš da nas neko čuje. Tako bez tebe sve to ne bi bilo baš tako. A moj zadatak je samo da prenesem sve ono što vi imate našim slušateljima. Hvala vam od srca i lijep pozdrav. Hvala vama. Pozdrav. Stetoskop.